Povodom Europske godine aktivnog starenja pripremili smo reportažu o programu cjeloživotnog obrazovanja u sklopu kojeg je i program Grundtvig. U Hrvatskoj je boravilo 15 polaznika iz europskih zemalja poput Ujedinjenog Kraljevstva, Njemačke, Bugarske, Latvije, Španjolske, Italije i Slovenije, koji su u sklopu međunarodnog projekta Europske unije korištenje digitalne fotografije u očuvanju i promociji kulturne baštine educirani o digitalnoj fotografiji i hrvatskoj kulturnoj baštini. Tina Lacković iz Zagreba bila je jedna od 15 izabranih sudionika radionice Digitalna fotografija u očuvanju i promociji kulturne baštine. S kolegama iz europskih zemalja 5 je dana provela u fotografiranju i obradi svojih radova, koji su na kraju radionice prikazani na izložbi u prostorijama učilišta Algebra. Polaznici su se na radionicu prijavili putem interneta u Hrvatskoj putem stranice www.mobilnost.hr. Tini je to bila dobra prilika za dodatno učenje o fotografiji i hrvatskoj kulturnoj baštini. Zagreb studiram već dosta godina i cijelo vrijeme Zagreb naša tema, obrađujemo ga često, ali mislim da sam uspjela sad uhvatiti taj stručni kadar stručnim okom. Radionica Digitalna fotografija u očuvanju i promociji kulturne baštine odvijala se u sklopu europskog podprograma Grundtvig. Grundtvig je dio programa za cjeloživotno učenje usmjeren na opće obrazovanje odraslih. Znači, za Grundtvig se mogu prijaviti sve organizacije povezane sa općim obrazovanjem odraslih, bilo u formalnom, neformalnom ili informalnom smislu, znači od nekih pučkih otvorenih učilišta, škola stranih jezika, muzeja, knjižnica, udruga koje rade na nekom općem obrazovanju odraslih itd. Digitalna fotografija u očuvanju i promociji kulturne baštine projekt je učilišta Algebra. Radionica je održana u Zagrebu, a okupila je 15 polaznika, 10 iz raznih europskih zemalja te 5 iz Hrvatske. Evropljani su fotografijama pokazali kako Hrvatska izgleda viđena njihovim okom. Joined this program basically because I wanted to know some more things about Croatian culture. I realize it's quite similar to the Sardinian one, which is the place where I come from. And also, I needed some more skills because in the past I worked in computer graphic environments, and but I never took any shorts, and wanted to gain some more skills. Osim fotografiranja zagrebačkih atrakcija, za polaznike radionice organiziran je posjet Hrvatskoj kući, etnološkoj zbirci rukotvorstva i starih zanata, gdje su fotografirali modele odjeće inspirirane hrvatskim narodnim nošnjama. Osim fotografiranja, 4 dana je zapravo bilo praktičko fotografiranje, od toga jedan dan izlet u Trakošćan. Zadnji dan smo pripremali njihove fotografije i gdje su oni sami morali izabrati i odabrati fotografije na kompjuteru i sve to prezentirati, znači u sklopu završne izložbe. Za projekt je dodijeljeno 18.280 eura, čime su pokriveni svi troškovi organizacije i sudjelovanje sudionika iz inozemstva. Uz primarni cilj stjecanja praktičnih, tehnoloških i umjetničkih znanja, radionica Digitalna fotografija u očuvanju i promociji kulturne baštine bila je dobra prilika za promociju hrvatske kulturne baštine. U Europskoj su uniji prepoznali kako su obrazovanje i usavršavanje ključni za razvoj društva znanja i gospodarski napredak. Sudjelovanjem u Grundtvigu korisnicima se i u kasnijoj životnoj dobi pruža prilika za neprestanim učenjem i usavršavanjem. Ova godina proglašena je Europskom godinom aktivnog starenja. Cilj je povećati svijest da i stariji ljudi čine društvo. Svi relevantni sudionici trebaju poduzeti mjere kako bi poboljšali prilike za aktivnu starost i ojačali solidarnost među generacijama. Aktivno starenje znači s godinama dobiti više od života, bilo kod kuće, na poslu ili u društvu.